tiskovne konferencije kluba HDZ-a i HSLS-a koju smo tradicionalno sazvali uoči sutrašnje 20. sjednice Gradske skupštine Grada Zagreba. Osvrnut ćemo se danas na dvije teme. Prvo je prijedlog za promjenu poslovnika Gradske skupštine Grada Zagreba, koji, kao što znate, ide u dva čitanja, sutra je prvo čitanje, a Hrvatska demokratska zajednica, odnosno naš klub, ću jasno tu imati što za reći i pripremamo određene amandmane kada bude sjednica u travnju na kojoj ćemo i izglasavati novi poslovnik. I drugo je šestomjesečno izvješće gradonačelnika Grada Zagreba, odnosno izvješće za posljednjih 6 mjeseci 2022. godine. Zato na samom početku, kako trenutna gradska vlast i gradonačelnik Grada Zagreba žele ukinuti demokraciju u Gradskoj skupštini Grada Zagreba. Možda ovo na prvu djeluje malo grubo, možda djeluje malo preodrešito, ali kako drugo nazvati ovo što se u ovim izmjenama i dopunama predlaže što se tiče novoga poslovnika Gradske skupštine Grada Zagreba. Kažu vladajući da su oni ovim prijedlogom prvenstveno protiv zavlačenja sjednica Gradske skupštine. Prije nego se ostane na tu temu, samo ću vas podsjetiti kako u prošlom mandatu, oni koji su pratili prošli mandat, su isti ti zastupnici koji su danas protiv zavlačenja Gradske skupštine i itekako znali kako zavlačiti sjednice Gradske skupštine. Tada sjednice Gradske skupštine nisu trajale kao sada jedan dan, nego su trajale po 3, 4, pa nekada 5 dana, a djelomični razlog tome je bilo što su tadašnji oporbeni, a danas vladajući zastupnici u Gradskoj skupštini Grada Zagreba znali minutama i minutama stajati bez riječi za govornicom, zavlačeći na taj način rad Gradske skupštine. Zase naša rasprava, mi smo legitimno izabrani predstavnici građana Grada Zagreba, može nazvati zavlačenje. Kad doma razgovarate sa obitelji, jasno da se ne slažemo uvijek oko svega, pa i ako nalazimo rješenje malo kasnije, onda to ne možemo nazvati ovu tu našu konstruktivnu raspravu zavlačenje. Kome je interes skratiti na najmanju moguću mjeru kvalitetne rasprave u Gradskoj skupštini, kritiziranje vladajućih u Gradskoj skupštini, a isto tako i predlaganje kvalitetnih rješenja za bolji život građana Grada Zagreba. Kaže trenutna gradska vlast da oni žele biti, evo zapisao sam, učinkoviti. A onda drugarice i drugovi, uhvatite se lopate i počnite nešto raditi u interesu građana Grada Zagreba kako bi bili u pravom smislu učinkoviti. Staviti ovako važnu točku na 24. mjesto dnevnog reda govori dovoljno o vladajućima, odnosno o tome koliko one vode računa kako o nama zastupnicima, kako o nama oporbenim zastupnicima, ali tako je o vama koji ste predstavnici medija. Pa zaspat ćete dok dođemo do 24. točke, da ne govorimo o tome da na 24. točki više nikog medija više vjerojatno neće ni biti. Iz jednog jedinog razloga, zato što nam je jasno do kada morate imati spremne svoje materijale za uređivanje vaših dnevnih, večernjih, informativnih emisija, natpisa itd. Prema tome, ovakvu točku staviti na mjesto 24 smatramo nepoštovanjem svih onih koji će sudjelovati u ovakvoj raspravi, a napominjem, to ste i vi predstavnici medija. To izvršenje proračuna u deficitu ili suficitu, gradonačelnik je vikao 300 miliona da će biti suficita, imat ćemo to u 6. mjesecu, mi znamo i uvjereni smo, a to pokazuje svi statistički podaci, da će biti onako kako smo mi rekli da je taj proračun izvršenja u velikom, velikom deficitu. Međutim, idemo ovo što nas sutra očekuje, znači rasprava o nacrtu novog poslovnika, a sad ćemo i argumentirati zašto želimo izmijeniti neke stavke i zašto smo protiv nekih stvari koje predlaže predsjednik skupštine sa vladajućom većinom iz Možema. Ne smiju tražiti niti dopustiti nazočnost službenika stručne službe Gradske skupštine na sastancima kluba gradskih zastupnika.
Mi smo apsolutno protiv tog prijedloga, jer zaposlenici stručne službe Gradske skupštine su stručni ljudi za financije, pravna pitanja, prostorno uređenje ili bilo koji segment. Znači oni ne donose političke odluke, međutim ako mi imamo svoj klub i pozovemo nekog iz stručne službe da nam objasni da li možemo ići amandmanom na ovu stavku, da li možemo ići sa prijedlogom točkom dnevnog reda, onda je logično, oni ne donose političke odluke, ali da su nama servis što se tiče pravnih i ostalih pitanja. Mislim da je i njihova misija i stvarno ti ljudi dobro rade posao i na usluzi su gradskim zastupnicima, zašto oni ne bi prisustvovali sjednici kluba kad donosi neke odluke vezane za skupštinu, ne govorimo o političkim odlukama. Znači, to je po nama neprihvatljivo.